Miljana Kulić pretukla Nenad Macanovića ispred kazina. Bebica poziva na linč Marije Kulić. Uortačili se, pa krali pare. Miljana Kulić je danima u centru medijske pažnje zbog turbulentnog odnosa sa svojim bivšim partnerima Ivanom Marinkovićem i Nenadom Macanovićem Bebicom. U jednoj emisiji osvrnula se i na svoje odnos sa Ivanom. Što se Ivana Marinkovića tiče, bolje je da dete nema oca nego da ima lošeg oca. Njih dvojica su se upoznali u zadruzi šest, ali on čitavu tu situaciju iskoristio i sve vreme je hvatao na patetiku. Narod se sažalio pa je samim tim osvojio peto mesto. Ljudi su, nažalost, glasali za običnog foliranta priča Miljana, pa ističe da se sve promenilo po izlasku iz realitija. Kada je izašao iz zadruge, Ivan me je pitao da dođe da vidi dete. Mali Željko je tada imao temperaturu i željno ga je čekao, a upravo je to moment kada je pao na testu jer, iako se vraćao iz Leskovca, niš mu je bio usput, on nije došao priča Mirjana. Sljedeći incident koji se dogodio i koji mi je rekao koji je Ivan Marinković bio je sa Željkov rođendan. Dan ranije sam ga pitala da li će biti prisutan, na što me je pitao. Kada je Željko rođen, podsjeti me. Zatim na dan slavlja ostao je u nišu svega dva sata. Sve vreme je ignorisao sina. Nikome ruku pružio nije, a sa malim željkom je proveo čitava dva minuta. U 22 časa rekao je da ide i da ga čekaju Jelena i Bekana, u stvari pas. Tada mi je željko rekao, mama, tata mora da ide, on ipak mnogo voli Bekanu. Ma bilo je milion situacija. Jednom prilikom sam odvela dete kod njega. On je mene pozvao posle dva sata i rekao da mora da ide na masažu. Ja otišla po željka, on govori. Zašto bebica nije došao da ponese željkove torbe? Ja kažem Ivane, to ti je sin. Miljanu Kulić već duže vreme prate priče da kocka, te na većinu svojih honorara koje je zaradila u realiti prokockala. Ipak sada je istakla da je svemu tome došao kraj. Nije tačno da kockam. Sam moj novac je bio kod mame, Hvala Bogu, prestala sam da kockam nakon svog odlaska pod Ostrog. Vasilije Ostroški me spasio. Čak je i moj novac sada kod mene. To jeste bio moj najveći porok u kome je bebica učestvovao. Pa on je zamajavao mamu dok ja kradem novac od nje. On sada priča da je mene sprečavao u tome, ali da se razumemo, imao je priliku mnogo puta da pozove Mariju i da joj kaže gde smo. On to ipak nije uradio. Ma šta god je danas pričao. Inače, bebica je patološki lažov. On nama duguje. Nije nas prevario. Njemu je moja mama dala novac iz sažaljenja kako bi plaćao alimentaciju svojoj deci. Muka mi je. Zgadio mi se kada pričam o tome. Rekla je Kulićeva. Bio je problem sa kockom. Hvala Bogu, više ga nemam. Nenad nikada nije pozvao moju mamu da joj kaže da smo u kazinu. Nisam gledala koliko sam prokockala. Za nekog mnogo, za nekog malo. Zola je uspjeo da me navuče, ali nije on kriv. Kriva sam ja. Ja sam labilna. Istakla je Kulićeva. Bebica se je momentalno oglasio povodom ovih javnih prozivki pa izneo jezive detalje iz veze sa Miljanom i potvrdio da je bio žrtva nasilja. Taj B je svaki put, kada nije ušao u kazinu sa tobom, slomljen mu je telefon, počupana kosa, modre ruke, slomljeno sve po kolima, napisao je bebica na svom Instagramu. Također u emisiji Narod pita gde su u gosti bili Miljana i Ivan Marinković, Javila se Marija Kulić gdje je najstrašnije izvređala Ivana. Potom mu je uputila brojne kletve koje su zgrozile javnost. Voditeljka ju je opomenula, a na ove reči nije ostao imun ni bebica koji je javno stao na Ivanovu stranu pa iskritikovao Mariju i poručio joj da je najveće zlo ikada. Bebica se oglasio putem svog Instagram profila gdje je ukratko prepričao ovu situaciju, a onda postavio anketu kako bi ljudi glasali i dodelili Mariji titulu zla. Da li je moguće da se neko predstavlja kao presvet i pošten, čestit, a onda bude u stanju da ocu deteta svoje čerke izgovori onakve kletve? Ima li većeg zla i sujetnije žene od gospođe Versace? Glasio je Stori. Miljana je u emisiji Narod pita također razvezala jezik i o sukobu sa Lazarom Čolićem Zolom, kao i Nenadom Macanovićem Bebicom, kojima nije želela ni ime da pomene. Nisam realiti zvezdetina, pre bih rekla da sam do sada bila realiti budaletina, bila sam u takvim toksičnim odnosima. Opterećena sam posljednjih dana. Upućeni ste svi. Ja sam stavila tačku na moje bivše dve veze i na Zolu i na Bebicu. Nikogovićima neću da dam na značaju. Gadim se samo sebi. Tužno, odvratno, rekla je Miljana pa nastavila. Ja sam stajala iza svojih izbora dok sam bila u odnosima. Sada stajem iza sebe. Bila sam budala što sam se oglašavala. Daju izjavu, pa ja dajem intervjue. Neka veruju kome hoće. Bog zna istinu. Njih dvojica to žele da bi ušli u realiti. Neće preko moje grbače. Tačka je stavljena. Ja sam stavila tačku u narod pita. Kažeš da si realiti budaletina, a ne zvezdetina. Šta te je razočaralo u tim odnosima? Pitao je voditelj. Ovog, aludirajući na bebicu, voljela sam na neki specifičan način. Trudila sam se da pobegnem iz boleštine, iz toksičnog odnosa sa Z. Ja se brzo vezujem za ljude. Da sam slušala mamu, bolje bih prošla u životu. Ne bih imala posla sa Z., pa ne bih ušla u emotivni odnos sa B, istakla je Miljana. Bebice je juče rekao da nije on vama dužan novac nego vi njemu, da je lepi mića za sve bio u pravu. Kako to komentarišeš, pitao je voditelj. B je patološki lažov, on nama duguje, nije nas prevario. Moja mama mu je dala novac iz sažaljenja. Muka mi je, Zgadio mi se kada pričam o tome, odgovorila je Kulićeva. Šta se dešava sa tobom i Ivanom? Lepo je krenulo. Marija ga je podržavala. Šta se sada dešava? Opet su se desile turbulencije, pitao je voditelj. Psi laju, karavani prolaze. Samo neka prolaze. Ne odgovaram više ni na jednu izjavu B, ni na jednu izjavu Z. Ovako ću reći. Što se tiče Ivana Marinkovića, bolje je da dete nema nikakvog oca nego takvog